Početkom srpnja započeli su radovi na obnovi sportske dvorane Valbruno u Rovinju. Radovi vrijedni preko 250 tisuća eura potrajati će do konca kolovoza. Nakon što je gradu Rovinju odobreno financiranje u iznosu od 200 tisuća eura od strane Ministarstva turizma i sporta, u prvim danima srpnja krenula je zamjena dotrajalih podnih obloga u sportskoj dvorani Valbruna u Rovinju, a u sklopu investicije nabavit će se novi elektropodizni zidni koševi kao i novi rukometni golovi. Također postavit će se rampa za osobe sa invaliditetom, poboljšavajući pristup i funkcionalnost dvorane za sve korisnike. Dvoranom Valbruna, kao i drugim javnim sportskim objektima i terenima u gradu, upravlja gradska tvrtka Valbruna Sport. Obnavljamo znači sve podove, parket u dijelu gdje se igra i podovi u slačionicima, hodnicima i ostalim pomoćnim prostorijama. Znači, u ovom dijelu radnom ide PVC podloga, a u sportskom dijelu ide novi parket sportski koji ima svoje karakteristike koje mora imati, elastičnosti i tako dalje, protukliznosti, sve to skupa. Ovaj parket koji mijenjamo je star je 19 godina, tako da je stvarno dao svoje i više ga se nije moglo ni popravljati i ova investicija došla u pravo vrijeme. Osim toga, zamijenit će se golovi, zamijenit će se stupovi za odbojku, konstrukcija za košarku, koševa koji se spuštaju, to će se sve obnoviti i staviti novo. I naravno malo će se uljepšati iznutra, sve pofarbati, tako da to izgleda jako lijepo. Evo, dvorana Valbruna je jedna od najstarijih naših sportskih dvorana u dugotrajnom korištenju, preko 40 godina. I uspjeli smo dakle prijavom na natječaj pri Ministarstvu turizma dobiti bespovratna sredstva u visini od 200 tisuća eura. Grad Rovinj je osigurao još nastavak do ukupne investicije od 250 tisuća eura. I u ovom trenutku dakle mijenjat će se svi pokrovi, odnosno parketi i određeni građevinski radovi, a sanirat će se dakle i svi podovi u slačionicama, čime će se dobiti, ja sam uvjeren, bolja kvaliteta i bolje korištenje ovoga sportskog objekta, koji će sigurno kroz nekoliko idućih godina zahtijevati još obnove, prije svega fasadu, energetsku ovojnicu, a zatim dakle i sanaciju dijelova krova, ali evo, kao što sam rekao, malo je stariji to objekat, ali nastojimo svake godine u sve objekte ulagati dakle sistematski kako bi se poboljšao standard i njihov životni vijek. Što se tiče ostalih skorih investicija u sportsku infrastrukturu, u planu je popravak krova pionirskog doma, a u tijeku je i izrada glavnog projekta za atletski poligon i izvedbeni projekt za bočalište u Rovinjskom selu.